Dobar dan, dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, a ovo je Vijest dan. Stotine službenika i namještenika sa sudova iz cijele zemlje na prosvjedu u Zagrebu. Na Markovu trgu vladi poručili da neće odustati. Molim jedan lijepi zvižduk za Vladu Republike Hrvatske! Evo što još donosim u Dnevniku. Bivši policajac koji je upucao 32-godišnjaka u Trogiru i dalje u bijegu. Policija čuva njegovu obitelj i one koji bi mogao napasti. HNS uz Modrića i Lovrena nakon objave da su optuženi zbog laganja. Lukina odvjetnica za N1 otkrila što je rekao najbolji nogometaš. Ponoć 10. rođendan Hrvatske u EU. Pitali smo kumice kako smo od straha za sir i vrhnje došli do eura kao naše valute. HZZO završio provjeru, 106.000 građana ostalo bez zdravstvenog osiguranja. Inflacija usporila, ovaj mjesec 7,7% više nego lanskog lipnja, cijene ipak rasle u odnosu na svibanj. Zapisničari, upisničari, čistačice i svi ostali zaposleni na sudovima, njih više od 1500, nakon 4 tjedna štrajka prosvjedovali su premijeru pod prozorima. Doduše, dok on nije bio u Banskim dvorima, već u Briselu. Poručuju da ministar pravosuđa mora otići te da ne odustaje od povećanja plaća za 300 eura. Udarali su bubnjevima i grlima da ih čuju premijer Plenković i ministar Malenica, jer svi imaju isti problem, malu plaću. U boj, za euro, svoj! Pa joj, 750 eura. 730 eura imam plaću. Sa ovim minulim radom imamo oko 700. 5300 kuna, evo u kunama govorim. Nakon 40 godina. 41 godinu staža. Plaća mi je 650 eura. Može li se s tim živjeti? Troje djece imam, jako teško. I svjesni su da bi im nakon 4 tjedna štrajka na sudovima vlada mogla prestati isplaćivati plaću. Idemo do kraja. Na sve smo spremni od prvog dana. Neka uzmu sve, ako je to njima u interesu, neka uzmu sve. Pa idemo na totalnu nulu, pa ćemo ko Titanik potonuti. Titanik se slomio o santu leda. Oni pišu na transparentu da su nesalomljivi. Svoje plaće otišli su tražiti na Markov trg. Nisu tu samo službenici na sudovima, nego i u DORH-u. Iako radnik ne mogu si priuštiti da živim sama zato što imam 4500 kuna plaću. Je vam to prvi posao? Da, to mi je prvi posao. Hoćete li pobjeći uskoro s tog posla? Nadam se da hoću. Prosvjednicima nije pobjegla premijerova izjava s početka tjedna da predsjednik Vrhovnog suda nosi sindikalni šešir, pa ekipa iz Dubrovnika i stavila šešire. Premijer je rekao Dobroniću da ne zna koji on šešir nosi, mi poručujemo da nosi šešir za pravdu i da treba i premijer staviti isto takav šešir. Premijeru dakle nude šešir, ali i svoje plaće, pa nek živi s njom. 569 eura Plenki, živi ti s tim. Mislite da bi Plenki, kako ste ga tu napisali, da bi mogao živjeti s tim? Eventualno bi imao za jedan ručak, što ja nemam za cijeli mjesec. A poruka ministru pravosuđa: podnesite ostavku i povucite se časno dok je još vrijeme. Više od 1500 okupljenih slušali su sindikalne predstavnike iz cijele Hrvatske. Premijeru, ozbiljno shvatite ove naše probleme. Nemojte prisiljavati nas, branitelje, da podignemo šator ispred ministarstva pravosuđa. Dok je predsjednica sindikata državnih službenika poručila idemo do kraja, pa okupljenima ispričala anegdotu s ministrom pravosuđa nakon što im je sud štrajk proglasio legalnim. Kaže naš ministar, ko se zadnji smije, najslađe se smije. Pa ja rekoh našem ministru, ko se zadnji smije, nije skužio foru. Reče on, pa ajde baš da vidim dok ućete, da vidim kako će izgledati taj štrajk. Ja kažem, ministre, vi se beskrajno zabavljate.
Ali zabavljat ćemo se i mi. Jer ko se zadnji smije, vi ćete se zadnji smijat. I ja vam to obećavam. Zato što ovu energiju mase ne može nitko slomit. Nisu ih slomili protekla 4 tjedna. Slijedi 5. Vlada inzistira da se potpiše memorandum o razumijevanju, da se pričeka novi zakon o plaćama od iduće godine. Ali njima se odavno od plaće plaće. Katarina Brečić, N1 Zagreb. Neobičajeno u petak i kasno poslije podne održava se sjednica vlade u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici Ivan Hrstić. Ivane, što na štrajk kaže ministar pravosuđa Ivan Malenica? Ministar zapravo ponavlja sve ono što je govorio ovih dana. To su rečenice koje su već naučene kao pjesmica, ali kad se pokuša od njega dobiti odgovor postoji li nekakve naznake mogućnosti za kompromis, onda i naglo zamukne i ponovno vrati na istu priču. Naravno, treba i njega donekle razumjeti, jer evo, dakle, nakon tih pustih godina on je doista pripremio taj zakon o plaćama koji u ponedjeljak ide i pred Sabor, a baš u tom trenutku dogodio mu se štrek. U normalnim okolnostima, već sama činjenica da je on uspio skuhati barem na nekoj razini taj zakon, bila bi vjerojatno dovoljna da ljude umiri i da im poruče na neki način da mogu računati na neku pozitivnu promjenu, ali kako vidimo, već je svima voda došla do grla i niko ne želi čekati početak sljedeće godine da bi se ostvarilo nešto od tih obećanja. Oni žele u ovom trenutku osjetnu povišicu i ne odustaju od svojih zahtjeva, a jesu li spremni ipak donekle smanjiti te svoje zahtjeve, bili spremni pristati i na manje, bili sam Malenica, odnosno vlada, pristali kad bi oni zatražili manje. Naravno da je to prejudiciranje na koje ministar ne želi izravno odgovoriti, jer bi onda u tim pregovorima ostao bez ikakvih aduta. Ovo je na neki način pregovaranje u stilu ko se prvi umori, pa onda na koncu vjerojatno ako već bude morala biti nekakva dodatna povišica, onda možda neće biti onolika koliko štrekaši u ovom trenutku traže. Barem se tako čini se nadaju u vladi, jer kako uopće zamisliti da će do kraja godine potrajati ovakva situacija u hrvatskom pravosuđu, da će zapravo sve biti paralizirano i ko će onda i koliko dugo nadoknađivati te zaostatke. Ministar na to nema odgovora, on se očito nada da će se to na neki način ipak zaustaviti, da će se štrajkaši umoriti. U ovom trenutku nema nikakve naznake da bi se tako nešto moglo dogoditi, ali poslušamo što nam je on rekao malo prije ovdje iza mojih leđa u zgradi NSK. Pa evo, čuli smo poruke. To je ono što o čemu mi razgovaramo zadnjih nekoliko mjeseci intenzivnije i zadnjih nekoliko godina sa predstavnicima sindikata i predstavnicima i reprezentativnih i predstavnicima nereprezentativnih sindikata. Ja bih istaknuo da evo samo nekoliko činjenica, dakle od ukupno 77 reformi u Nacionalnom planu otpornosti i oporavka, 17 se odnosi na pravosuđe. Dakle, tu postoji jedan veliki reformski zamah u resoru pravosuđa koji se očituje kroz te reforme koje su u Nacionalnom planu otpornosti i oporavka, a isto tako i u višegodišnjem financijskom okviru. Ministarstvo pravosuđa i uprave je pojedinačno najveći predlagač zakona u Vladi Republike Hrvatske. Ove godine u planu zakonodavnih aktivnosti od ukupno 240 zakona Ministarstvo pravosuđa je predlagatelj otprilike 50-ak propisa. Intenciju da se provode reforme u području pravosuđa. Jedna od najvećih reformi i u području pravosuđa, ali i u području javne uprave, to je reforma plaća kroz donošenje novog zakona o plaćama u državnim i javnim službama. I evo, zakon je bio na vladi u srijedu, u ponedjeljak je rasprava u Hrvatskom saboru, očekujemo da se izglasa u prvom čitanju do
ljetne pauze i da se nakon ljetne pauze izglasa u drugom čitanju i da kroz nove uredbe, kao što smo to javno i komunicirali, dođe do daljnjeg povećanja plaća. Dakle, svjesni činjenice da postoje male plaće, slijed toga što su male i povećavane, naravno taj postotak kroz povećanje osnovice, kroz povećanje koeficijenta ne predstavlja veliko povećanje u nominalnom iznosu, ali imamo tendenciju povećanja i to ćemo nastaviti i kroz ovaj dodatak od 180 i 60, ali isto tako i drugi korak, a to je novi zakon o plaćama i nove uredbe. To što će ući i u peti tjedan. Ivane, sjednicu prije koje je izjavu dao ministar Malenica ne vodi premijer Andrej Plenković, već potpredsjednik Tomo Medved. Zašto? Da, to je prvi put nakon što je Plenković po drugi put obolio od korone da ne vodi sjednicu vlade i da umjesto njega vodi potpredsjednik vlade. Prilikom polijetanja i rutinskih kontrola ipak morala biti obavljena još nekakva dodatna kontrola nekog od sustava na zrakoplovu, tako da je došlo do kašnjenja i eto, sjednica koja je zakazana za kasno poslije podne nije bila dovoljno kasno da bi on stigao na vrijeme. Poslušamo što je rekao Medved. Kratki osvrt na odluku o proračunskom okviru za razdoblje od 2024. do 2026. Danas ćemo na sjednici vlade usvojiti odluku o proračunskom okviru za razdoblje od 2024. do 2026. godine, kojom ćemo definirati prioritete vlade za predstojeće razdoblje, razinu proračunskih rashoda u sljedećem trogodišnjem razdoblju, te razinu kretanja manjka, odnosno viška, izvan proračunskih korisnika državnog proračuna. Prema definiranom makroekonomskom okviru u idućoj godini očekuje se rast realnog BDP-a od 2,6%. Pritom, projicirani manjak središnje države kretaće se na razini od 1,8% BDP-a, odnosno manjak opće države u iznosu od 1,5% BDP-a. Ovom odlukom rashodi su po godinama na razini 21,9 milijardi eura za 2024. pri čemu je rast rashoda u odnosu 2023. No dobro, premijera nema na sjednici vlade, ali će zato biti tu u Zagrebu na početku ili negdje, barem u sredini proslave koja se događa na Europskom trgu povodom desetogodišnjice hrvatskog članstva, odnosno ulaska u Europsku uniju. On će tamo biti prisutan zajedno sa ministrom vanjskih poslova i gradonačelnikom Zagreba Tomaševićem. Suorganizatori su dakle predstavništvo Europske komisije, Europskog parlamenta u Zagrebu i ministarstava u hrvatskoj vladi, no čini se zanimljivo, na tu proslavu nije pozvan ni predsjednik Republike i nekadašnji premijer, predsjednik vlade Hrvatske, koji je ipak donekle valjda i sam zaslužan za taj ulazak. Čini se dakle da Zorana Milanovića niko nije zvao, a opravdanje za to je da se zapravo radi o nekom ad hoc i neformalnom programu i da zapravo tu službenih pozivnica nije ni bilo. Vidjet ćemo hoće li biti naravno reakcije nakon toga. Hvala ti, Ivane. Ivan Hrstić javio se uživo iz Nacionalne i sveučilišne knjižnice. Gledate Dnevnik N1, u nastavku koju emisije donosimo. U ponoć 10. rođendan Hrvatske u Europskoj uniji. Pitali smo kumice kako smo od straha za sir i vrhnje došli do eura kao naše valute. Splitsko-dalmatinska policija i dalje traga za bivšim policajcem Brankom Mamićem, koji je jučer u Trogiru iz pištolja teško ranio 32-godišnjaka i pobjegao na motociklu. Na njim traga više desetaka policajaca koji kontroliraju i pregledavaju automobile na starom i novom mostu prema Čijevu. Žrtva je Mamićev susjed, za kojeg je ovaj sumnjao da je u nekoj vezi s njegovom ženom, što brojni Trogirani demantiraju.
Mamić je nedavno osuđen zbog obiteljskog nasilja, a imao je i zabranu približavanja supruzi na 100 metara. Policija čuva obitelj teško ozlijeđenog muškarca koji je operiran i za sad je stabilno te nije životno ugrožen. Mamićevu suprugu i petero djece kao i druge osobe za koje se sumnja da bi mogle biti sljedeće mete eventualnog napada. Građani su pozvani da mu se ne približavaju jer je opasan. Cirkus. Jadni ljudi koji su u auto, da vam budem iskrena. I ako moraju negdje stići, ja sam ta koja ne moram stići, ali koji moraju, jadni su. Žao mi je. Ja se osjećam vrlo nesigurno. Je li ja mogu biti žrtva ako se nađem u nekakvom takvom okruženju? Zar ne? Nakon što je pred Općinskim sudom u Osijeku podignuta optužnica protiv Luke Modrića i Dejana Lovrena zbog davanja lažnog iskaza, za N1 je sve komentirala Modrićeva odvjetnica Laura Valković. Podsjetimo, Modrić i Lovren pravomoćno su oslobođeni optužnice te je pritom odbačena i žalba na tu odluku. Modrića se inače tereti da je kazneno djelo počinio 13. lipnja 2017. na Osječkom županijskom sudu tijekom rasprave u kaznenom predmetu protiv Zdravka Mamića i ostalih za izvlačenje novca iz Dinama, iako je upozoren da je dužan iznositi istinu kao i da je davanje lažnog iskaza kazneno djelo. Odvjetnica je otkrila i što joj je rekao nogometni reprezentativac kada je čuo za optužnicu. Teško je tu sad govoriti da smo se mi iznenadili. Iznenadili smo se utoliko što je taj postupak pravomoćno dovršen, pa je jako neobičajeno da se postupak koji je pravomoćno dovršen ponovo pokreće. Ja bih htjela podsjetiti da je donijeto rješenje, da je Općinski kazneni sud u Zagrebu donio rješenje kojim je odbacio optužnicu i da se Županijsko državno odvjetništvo na to rješenje žalilo. A Županijski sud u Zagrebu je odbio njihovu žalbu i potvrdio rješenje Općinskog kaznenog suda i utoliko je ta optužnica neuobičajena jer je to pravomoćno dovršena pravna stvar. Što vi sada točno možete učiniti? Koji su neki sljedeći koraci? Pa jedini korak koji se u ovom trenutku može u ovoj procesnoj situaciji učiniti je pisati ponovo odgovor na tu optužnicu i inzistirati na svim onim razlozima na kojima smo inzistirali do sada, ali sad imamo jedan novi, a to je da je to već presuđena pravna stvar. Dobro, kako postoji, ono ne može se dva puta o istom? Pa to je ovo o čemu govorim. Dva puta se o istom ne može raspravljati. Ovo je pravno pitanje koje je raspravljeno. Sudovi su ušli u pitanje osnovanosti, sumnje, da li postoji to kazneno djelo ili ne, i to je nešto što se ne može ponavljati. Pa zapravo smo imali istu reakciju. On je, kao što znate, od početka izjavljivao da je njegova savjest čista i mirna i da nije počinio to kazneno djelo, tako da je on ostaje kod toga i mirne savjesti. Bio razočaran? A čujte, to ćete morati pitati njega, ali evo, on je u svojoj izjavi dosljedan i dalje. I mi nismo, to je možda nešto što trebam posebno isto napomenuti, mi kao braniteljice nismo primile još optužnicu. Ne znamo sadržaj u cijelosti, tako da ćemo onda u tom dijelu vidjeti kad vidimo i koji su razlozi, pa ćemo odlučiti dalje o daljnjim koracima. Pravovremeno ćemo vas naravno o tome obavijestiti. Javili su se iz HNS-a, daju punu podršku obojici nogometaša. Kao osvajači srebrne i brončane medalje na FIFA svjetskim prvenstvima, igrački i ljudski predvodnici ekipe koja je proslavila hrvatski nogomet i državu, Luka Modrić i Dejan Lovren, ne zaslužuju poseban tretman hrvatskog pravosuđa, no zaslužuju pravedan i ravnopravan odnos te pravnu sigurnost. Stoga Hrvatski nogometni savez daje punu podršku Luki Modriću i Dejanu Lovrenu, te ćemo biti na dispoziciji za pružanje pomoći dvojici legendarnih vatrenih tijekom procesa. Naravno, svoje mišljenje o svemu imaju i građani. Pa znate šta, žalostno je sve to. Žao mi je. Žao mi je Modrića i Jelove, žao mi je države i, nažalost, očilo se to. Mislite da ima tu nešto? Pa ne znam, ne bi to ni ulazilo, ali kakvili smo onda. Ali sve u svemu, žao mi je, evo kažem, treba neki već, postavljaju pitanje treba li on i dalje igrati za reprezentaciju. Ma treba, pa on je naše zlato. To bi je tako da bi Mamić trebao, ako je pravi frajer, vratit se u Hrvatsku, ako smatra da nije kriv, pa
se izjasniti u Osijeku na sudu, a ne ovako sprisali da oprostite tako i sad ponovo suđenje, ne znam čemu. Dobro, vratio se Mamić ili ne, i dalje će se suditi Modriću i Lovranu jer su navodno lagali. Vjerujete li da su lagali? Pa ne znam da li su lagali, to je... Pa smatram da je to već ušlo u politiku. Ne znam. Nisam baš to postao sigurno. Vele da su lagali na sudu. Možda i jesu, to je bilo prije nekoliko godina. A šta će sad biti, to se ne zna. To sve mutno jako. Izgleda mi normalno. Ne rješava se ono što se treba rješavati brzo. Onda imamo zaostatke i repove koji se vuku predugo. Vozač hitne pomoći Mario Macan, koji je prošlog tjedna na zagrebačkom Bundeku pregazio troje 17-godišnjaka, izašao je iz istražnog zatvora u Remetincu te će se nastaviti braniti sa slobode. Vijest i fotografiju ispred zatvora objavile su njegove kolege na Facebook stranicama Hitna uživo 194. Županijski sud u Velikoj Gorici djelomično je uvažio Macanovu žalbu, ali mu je oduzeta vozačka dozvola kako ne bi došlo do ponavljanja kaznenog djela. Podsjetimo, zbog privođenja u Lisičinama, djelatnici Hitne jučer su organizirali prosvjed ispred zatvora. 106 tisuća građana koji se nisu javili HZZO-u u predviđenom roku izgubili su pravo na zdravstveno osiguranje. Oko 134 tisuća osoba produljilo je status koje imaju kao nezaposleni s obvezom javljanja na HZZO svaka 3 mjeseca. Dok spomenutih 106 tisuća to nije učinilo u predviđenom roku od 90 dana. Ti osiguranici mogu još 30 dana ostvarivati pravo na zdravstvenu zaštitu, ali nisu obvezno zdravstveno osigurani. Izmjene Zakona o obveznom zdravstvenom osiguranju stupile su na snagu 1. travnja i nezaposlenim osobama propisuju obvezu provjere statusa ako su imale prebivalište ili stalni boravak u Hrvatskoj. Ministar zdravstva Vili Beroš jučer je rekao kako je broj osiguranika za 400 tisuća veći nego broj građana Hrvatske, te da je to i s inozemnim osiguranicima previše. Godišnja stopa inflacije usporila je u lipnju na 7,7% sa svibanjskih 7,9%, objavio je Državni zavod za statistiku. To je usporavanje inflacije 7. mjesec zaredom, te najniža stopa od ožujka lani. U odnosu na svibanj inflacija je bila viša za 0,9%. Cijene hrane i pića rasle su za 13,6%, usluga 7,6%, dok je kod energije zabilježen pad za 3,3%. Inflacija u eurozoni, mjerena u harmoniziranim indeksom potrošačkih cijena, oslabila je sa 6,1 u lipnju na 5,5%, što je njezina najniža razina od siječnja 2022. Inflacija u Hrvatskoj mjerena tim indeksom je 8,3%, kao i u svibnju, i na 3. smo mjestu u eurozoni. Točno u ponoć Hrvatska će obilježiti 10. obljetnicu ulaska u Europsku uniju. Od 1. siječnja, članica eurozona i Schengena, Hrvatska je odmaknula daleko od priče o siru i vrhnju, koje su ulaskom u uniju više neće smjeti prodavati. Pa smo na Zagrebačkom Dolcu pitali kumice što one misle o proteklih 10 godina. Ko da jučer bilo, da. Ali hvala Bogu, uspjeli smo, ajde, i onak da se zborimo i da se ta naša tradicija očuva. Pokazalo se da Europska unija nije prijetnja siru i vrhnju na tržnicama, u što su uvjeravali euroskeptici prije desetljeća. Ništa znatno se nije promijenilo, osim kad se malo po ovoga obratilo na pažnju da su to vitrine koje su kao rashladni uređaj, malo bolji uvjeti. Evo. Drago nam je da i stranci sve više to prepoznaju, da smo jedinstveni u svijetu koji imamo te proizvode, da se, znači, može doći na tržnicu, probaju se ti domaći proizvodi. A predsjednik vlade iz Brisela poručuje da su koristi od ulaska mnogostruke. Potvrdili smo to u mandatima naše vlade sa ulaskom u šengenski prostor, sa ulaskom u europodručje, europski stabilizacijski mehanizam, ukupna percepcija i međunarodna reputacija Hrvatske u ovom trenutku je nikada bolja. Ulazak u Schengen građani najviše percipiraju kao
pozitivnu stranu, ali s eurom koji je zamijenio kunu prije točno 6 mjeseci, još se mučimo. Jesu li euri dobra stvar, to što smo u euro području? Pa mislim da nisu, definitivno. Ja sam mlada, ali teško se snalazim isto sa time. Ljudi su onako u strahu, u tom sitnom prebrojavanju i trudimo se, ali evo, moramo biti strpljivi obostrano. Priču nam cijene evropske. Je, to je, dapače. Ja imam brata dva u Švicarskoj, to su jače cijene nek u Švicarskoj. Oni kad dođe Švicarska na odmor, oni se čudio kako mi uopće živimo ovdje. Iako je prosječna neto plaća u 10 godina rasla 44%, rasli su i životni troškovi, ponajviše cijene hrane. Prije ulaska 2012. godine kupovna moć bila je samo 63% one prosječne u Europskoj uniji, a lani je iznosila 75%. Od nas su gori samo Slovaci, Mađari i Bugari. Pređite granicu, na primjer, u Mađarsku, pa ćete vidjeti da je tamo stopa inflacije puno veća. Uz to ide i naravno devalvacija nacionalne valute. Dakle, kupovna moć građana se jednostavno srušila. Ja ne kažem da je situacija kod nas jednostavna, ali to što smo ušli u eurozonu pokazuje da ta odluka zapravo srednjoročno, ali sada i danas možemo vidjeti određene benefite. Napredovala je i poljoprivreda, uvjerava resorna ministrica, a od sutra, kada obilježavamo 10 godina od ulaska u Europsku uniju, istječe i moratorij na prodaju zemljišta strancima. Marija Vučković kaže kako nema straha od rasprodaje. Hoće li to donijeti neke značajne promjene? Ja u ovom trenutku procjenjujem da neće. Naime, trećina poljoprivrednog zemljišta u Hrvatskoj visoko vrijedno. Riječ je o visoko vrijednom zemljištu, najvrijednijem hrvatskom zemljištu, jest nacionalni resurs, strateški je hrvatski poljoprivredni interes u vlasništvu Republike Hrvatske. Proizvođači nisu optimistični. U 30 godina mi smo kupovali zemlju i odgajali djecu za lijepu našu Hrvatsku. Oni su sada odrasli ljudi i ja sad ne mogu reći svom sinu, ti ostani na ovoj zemlji jer je skupi, standard života se jako promijenio. Sve je jako skupo, proizvodnja poskupjela, prodaja poslabila i ja mogu samo reći, sada da oni kažu mi idemo van, ja bih rekla, nažalost, djeca idite, a pri 30 godina pokojni djeda je rekao ovako, djeca, ovo vam je Njemačka i ja i suprug to nas zaustavilo. Usporedbe radi, prosječna četveročlana obitelj u Hrvatskoj zarađuje nešto više od 1800 eura na mjesec, a u Njemačkoj gotovo 6000 eura. Ivana Tomić, N1, Zagreb. Jedan od najvećih poduzetnika u državi, jedan od najbogatijih Hrvata, Pavao Vujnovac, povlači se iz operativnog svakodnevnog upravljanja ENA grupom, kao i s mjesta predsjednika uprave PPD-a, ali ostaje vlasnik svih tvrtki u sustavu. U priopćenju ENA grupa najavljeno je da će 1. srpnja novi predsjednik uprave tvrtke Energija Naturalis postati Boštjan Napast. Energiju Naturalis napušta i Damir Spudić, dosadašnji CFO, a on i Vujnovac će u budućnosti u ENI preuzeti nadzorne funkcije. U priopćenju se ističe i da PPD, kao i njegove tvrtke kćeri u inozemstvu, izlazi iz sastava ENA grupe i prelazi u vlasništvo tvrtke Blue Horizon u 100%-nom vlasništvu Pavla Vujnovca, također sa sjedištem u Vukovaru. Već nekoliko dana svinjska afrička kuga hara istokom Hrvatske, točnije Vukovarsko-srijemskom županijom. Veterinarski inspektori eutanizirali su 236 svinja na 8 gospodarstava. Na zarazu se sumnja još na 2 lokacije na kojima se trenutno provodi inspekcija. Na snazi je zabrana klanja i prodaje mesa, ministrica poljoprivrede održala je prvi sastanak da bi bile donesene mjere koje zarazu trebaju spriječiti. Odite, djeco, odi malo pogledaj. Gdje si Gica? Gica, kako kaže Gica? Ovo je Blago, 12-člane obitelji Lešić. Područje najveće ugroze od afričke svinjske kuge, koja se prije 4 dana pojavila u Vukovarsko-srijemskoj županiji, tek je 10 km od obitelji koja 25 godina uzgaja svinje. Strah ih je i čine sve kako bi 35 životinja sačuvali od zaraze. Mi živimo od poljoprivrede, striktno, jel? I ne bi mi baš bilo ugodno da se desi ova situacija i kod mene, ali šta mi možemo, ne možemo utjecati na to, jel? Ali mislim da ima, postoji veliki strah i malo ovako nelagoda, jel? Ali
moramo se nositi s tim. Najveću borbu vode Gunja, Drenovci i Privlaka, općine koje su najugroženije zarazom. Afrička kuga za tamošnje proizvođače noćna mora. U županiji su veterinarski inspektori eutanazirali 236 svinja na 8 farmi. Na zarazu se sumnja na još 6. Za suzbijanje zaraze ključna je dezinfekcija objekata. Ako je to rješenje da se zaustavi, onda moramo i prihvatiti to. Jednostavno želim da to završi i da mi možemo funkcionirati normalno. Ja? Evo, to mi je u biti i prioritet da pazim na to. Na području Vukovarsko-srijemske županije 152 su tisuće svinja na 1612 OPG-a, a na zaraženom području ih je oko 4000. Da se broj bolesnih životinja ne poveća, organizirana je prva sjednica Nacionalnog stožera za suzbijanje kuge. Te su mjere takve upravo da bismo što prije suzbili i kako bismo što prije mogli omogućivati promet. Iako se sumnjalo da su domaćim svinjama iz pašnog uzgoja virus prenijele divlje svinje, novi podaci pokazuju drukčije. Svi smo mi na početku prebacivali krivnju na divlje svinje. Lovci rade odličan posao, vjerujte mi. Taj fond divlje svinja je pod kontrolom. Međutim, izgleda da je ljudski faktor tu kao inače bio presudan. Zbog širenja bolesti, građani su na oprezu i nadaju se da će strože zaštitne mjere imati učinka. To je jako zarazna bolest i bojim se da ne bi ošlo zbiljem na gospodarstva koje imaju puno svinja, ne bi valjalo. Mislim da će i ova kuga štetiti na načinju koje su, plus cijene što su već bile loše, a sad ne znam kako će biti. Teško će ljudima biti, seljacima pogotovo. Mi koji ajde imamo nešto pa imate za kruh i nešto, ali šta će biti s njima, stvarno ne znam. Zabranjeno je klanje i premještanje životinja te stavljanje u promet svinjskog mesa. Zatvaranje županije moglo bi stvoriti probleme uzgajivačima, ali stručnjaci tvrde drugog rješenja nema. Kako se ne bi to i dogodilo, zaista pozivamo aktivno praćanje, poštivanje biosigurnosnih mjera i vjerujemo da će ova epidemija zaista biti na ovom nivou i završena, odnosno neće biti prijenosa dalje. Ukoliko stvari budu dalje se kretale bolje, odrediti i određene izuzeća za one subjekte koji u potpunosti udovoljavaju svim biosigurnosnim mjerama i čiji promet neće potencijalno povećati rizik. A do tada ministarstva sve u županiji pozivaju da propisane rigorozne mjere strogo poštuju. Lucija Ptičar, N1, Županja. Rano jutros potres jačine 4 po Richteru zabilježen je u moru kod Dubrovnika. Intenzitet u epicentru procijenjen je na 5. stupanj ljestvice, izvijestili su seizmografi. Potres je probudio i uznemirio Dubrovčane koji su ga opisali kao kratak, ali jak i zastrašujuć. Budilo me, ali se nisam uplašio. Jer dok je došao strah, to je već prošlo bilo. Čuo sam nešto kao neke, tačno kao neki kamen u kamion panu. I govori ja ženi, potres je. Ona govori, ma nije, govori tu nas i zakuće nešto tamo radu, govori pa je panuo valjda kamion, ona, u kamion neki ko kamen, tako bi je neki osjećaj. Ali stvarno ona poslije me pogledala je na internetu, vidjela je onaj da je stvarno potrebno nešto 4,0, tako nešto, ne znam. Ne znam koje sure, bilo jutro strano, bio sam već probuđen, ali malo zatreslo, kuća je zaškripala. Bilo je kratko i jako, ali trenutno tako da se nisam onaj nešto naročito prepala, ja sam nastavila spavat nakon toga i to je to. U slanomu sam ja, zatreslo se je dobro, probudilo me je. Stara je kuća, pa se to valjda tako mora biti. Čelnici država članica Europske unije nisu se uspjeli usuglasiti oko teksta zaključaka o migracijama zbog protivljenja Mađarske i Poljske, te je on objavljen kao izjava predsjednika Europskog vijeća Charlesa Michela. Odluku o uredbama i migracijama te azilu kvalificiranom većinom izglasali su ministri unutarnjih poslova još početkom lipnja, jer su Mađarska i Poljska bile protiv. Današnje odbijanje dviju zemalja zapravo ništa ne mijenja, jer nije prihvaćen njihov zahtjev o načinu glasanja konsenzusom umjesto kvalificiranom većinom. Sljedeća rotirajuća predsjedništva tako će pokušati postići dogovor s Europskim parlamentom o konačnom tekstu zakona i ako se usvoje, dvije zemlje će ih morati provoditi.
Papa Franjo rekao je da se ne nazire kraj ratu u Ukrajini nakon što je njegov mirovni izaslanik završio trodnevne razgovore u Moskvi. Tragična stvarnost ovog rata, koji izgleda kao da nema kraja, zahtjeva od svih zajednički kreativni napor da se osmisle i razrade putevi prema miru, rekao je papa vjerskom izaslanstvu Carigradskog patrijarha. Vatikan je u naknadnom priopćenju naveo da je papinski izaslanik kardinal Mateo Zuppi završio konzultacije u Moskvi, gdje se susreo s jednim od Putinovih savjetnika Jurijem Ušakovom i poglavarom Ruske pravoslavne crkve patrijarhom Kirilom. Dodano je da će se poduzeti daljnji koraci, ali nisu navedeni detalji. Ukrajinski ministar pravosuđa Denis Maliuska u razgovoru za N1 poručuje da Ukrajina može naučiti puno toga od Hrvatske kada je u pitanju procesuiranje ratnih zločina i zločinaca. Maliuska je komentirao i vjeruje li da će ruski predsjednik Vladimir Putin završiti u zatvoru. Imamo posla sa velikom nuklearnom silom, stalnom članicom Vijeća sigurnosti UN-a. Dakle, oni su već blokirali neke inicijative UN-a i dakle, teško je osnovati tribunal za ove ratne zločine. No, naš je glavni cilj Putina i više vojne dužnosnike poslati u zatvor. To je jedan od naših ciljeva na ovom pravnom području. No, to je teško. Teško je očekivati da će Rusija biti potpunosti poražena, dakle da ćemo imati puni pristup svim podacima u Moskvi. Sada smo registrirali oko 100.000 ratnih zločina koje istražujemo. To je doista golem broj. Trenutačne okolnosti pokazuju nam da je pozicija Putina u Rusiji uzdrmana, ne kontrolira se sve kao što je to kontrolirao prije godinu dvije, i šanse da ga se uhiti i zatvori ili pritvori ili da se on pojavi u Hagu su puno veće nego čak i prije pola godine. A s obzirom na razvoj događaja, doista se nadamo da ćemo postići svoj cilj toga da ga strpamo iza rešetaka. Putin će biti kažnjen za ono što je učinio. I ponavljam, to je samo malen dio onoga što mi zahtijevamo. Drugi dio koji je ostvariviji je prisiliti Rusiju da plati ratnu odštetu. Jens Stoltenberg ostat će na čelu NATO-a još jednu godinu nakon što su propali pokušaji da se pronađe njegov nasljednik, tvrde izvori iz NATO-a. Službena odluka vjerojatno će biti donesena idući utorak na sastanku stalnih predstavnika država NATO-a u Briselu, doznaje DPA. Stoltenberg je nekoliko puta u posljednjih nekoliko mjeseci izjavio da ne želi novi mandat, no prema njemu bliskim izvorima Norvežanin sada želi nastaviti iz osjećaja dužnosti. U Londonu je počelo suđenje za seksualne prijestupe američkom glumcu nagrađenom Oscarom Kevinu Spaceyu. Britanska tužiteljica rekla je da je on seksualni nasilnik koji napada muškarce i ne poštuje osobne granice ni prostor. Odvjetnica pak glumca, koji se izjasnio da nije kriv za 10 optužbi za seksualne prijestupe počinjene protiv četvorice muškaraca, koji su se navodno dogodili između 2001. i 2013. rekla je poroti da je Spacey iznimno poznati glumac koji je osvojio niz nagrada. Optužen je i za teže kazneno djelo penetrativnih spolnih odnosa bez pristanka, zašto je zapriječena maksimalna kazna doživotnog zatvora. Suđenje bi trebalo potrajati 4 tjedna. A sada je vremenska prognoza, pripremio je Bojan Lipovčak. Ciklona južno od Islanda premješta se vrlo sporo prema Velikoj Britaniji i Skandinaviji. S njom povezana hladna fronta proteže se od Norveške preko Danske i Njemačke nad Francusku i premješta se prema Alpama. Manja količina nestabilnog zraka zaobići će Alpe i nad sjevernom Italijom i Jadranom doći će do ciklogeneze, stvaranje plitke ciklone. Formirat će se ciklona koja će se duž osi Jadrana spuštati prema jugoistoku, te za vikend donijeti nestabilno vrijeme s pljuskovima, grmljavinom i udarima vjetra, osobito na Jadranu i uz Jadran. U subotu će se na oblačenje s kišom premještati prema istoku i zahvatiti zapadne krajeve unutrašnjosti i naročito srednji i prema južnom Jadranu. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti bit će oko 14, na Jadranu od 18 do 22. Dan će biti promjenjivo oblačno, vrijeme s grmljavinom, udarima vjetra. Na Jadranu i u zaobalju moguće su lokalno veće količine kiše i bujične poplave.
u Slavoniji i Baranji promjenjiva povećana na oblaka, ali bez značajnijih količina oborine. Na Jadranu će puhati slabo, umjereno jugo, koje će naveće na sjevernom kraju kratkotrajno nakon prolaza fronte okrenuti na buru, stoga oprez u plovljenju morem. Najviše dnevne temperature od 23 do 28. U nedjelju unutrašnjosti promjenjivo oblačno s povremenim pljuskovima kiše. Na Jadranu pretežno sunčano uz umjeren, a na južnom Jadranu i jak majstral. Na Jadranu će više na oblake biti na jugu Dalmacije, a moguće je još i pokoja nevera u Dubrovačkom primorju. Temperature zraka u nedjelju manjem padu. Početkom idućeg tjedna vrijeme će biti stabilno, sunčano u slab razvoj dnevne na oblake. Od sredine tjela u unutrašnjosti brze izmjene sunčanih i oblačnih razdoblja, red kiše, red sunca, dok će na Jadranu ostati sunčano i stabilno vrijeme. Ukratko, noćas i sutra promjena vremena sa zapada koja će donesti opet grmljavine, tuču, može biti negdje, samo u zapadnim krajevima, te velike količine kiše, mjestimice sa mogućnošću poplava. Nadamo se da će ipak sve biti u redu i da poslije ove kiše ponovno dolazi sunce kako to obično biva i da je obrnuto naravno. Došli smo do kraja još jednog dnevnika N1. Hvala vam što ste bili s nama. Naravno, sve informacije možete pronaći i na našem portalu n1info.hr, mobilnoj aplikaciji te društvenim mrežama. Ostanite uz naš program. Želim vam ugodan nastavak večeri. Doviđenja.